World Class Health Academy, prvi korak prema unapređenju vašeg zdravlja. Naša draga Kata će danas pokazati kako to izgleda kada ste na poslu, kada radite 8, 9, 10, vjerujem sati i više sati i kako bi bilo efikasno malo utjecati na to nekako, ako nemate priliku se negdje istegnuti ili nemate priliku negdje otići vježbati, kako možete na uredskoj stolici odraditi 4 do 5 jednostavnih vježbi. Krenut ćemo po topološkim regijama od gora prema dolje. Pa ćemo za početak napraviti stezanje vrata kralježnice, tako da kroz disanje, kroz 2 do 3 udaha i izdaha zadržavamo određeni pokrov. Nakon toga prelazimo na donji dio leđa, malo ćete povući kukove bliže kraju stolice, pružit ćete noge do kraja, stavit ćete prste prema gore i lagano ćete ići u pretnim trupom prema naprijed. Ustanete se nakon toga, stanete sa stražne strane stolice, stavit ćete ruke ispred, to je na stolicu, gurnut ćete kukove nazad, ruke su potpuno pružene i stavljate tijelo u preklon. Odlična vježba za ruke, za rameni pojas, a također za zadnju ložu i za noge. Ovu vježbu možete čak koristiti i za vrijeme rada. Ne utječe puno na vaš rad, a odlična je vježba za istezanje vanjske strane vaše natkoljenice i gluteusa, dakle guze. Tako da stavite na suprotno koljeno stavite zglob i lagano, samo rukom potiskujete, neću ja kazati nego ti lagano, rukom samo potiskujete i stežete gluteus. Spuštate lagano koljeno prema dolje. Još ćemo napraviti jednu vježbu ako imate mogućnost, ako neće to vašim kolegama na poslu smetati, je da skinete vašu obuću koju imate na nogama, tenisice ili cipele, oslobodite malo prste. Tu su završetci gotovo svih živaca koji dolaze iz ležne mozine iz kralježnice. I njih što više razgibate i kontrahirate, dakle malo da dobe nekakvu osjete, nakon nekoliko sati, na taj način povećavate krvotok u nogama. Eto ga, nadam se da smo bili od neke pomoći. Još jedan put lijepo vas pozdravljamo, moja draga kolegica Kate i ja iz našeg dragog World Class Fitness centra.